Karate Kid je bio hit kad sam ja bio mali, međutim od karatea ništa ovom prilikom. Ja sam u stvari jako sretno dijete. Sinoć sam uživao na prekrasnom koncertu Zvonka Bogdana u Lisinskom i onda su mi rekli da će biti još jedan 3.12. i rekao sam super. Danas je pak dan grada Trogira, moga grada u kojem sam odrastao. S obzirom da nisam tamo, vjerujem da će bar Branko otići jer mi je već to natrljio na nos. A ja ću pokušati, s obzirom da je petak, savladati gotovo sve skale koje postoje na putu do Dolca, ne bi li vam donio informaciju kako kupiti kvalitetnu ribu i kako paziti da vas ne prevare na tržnicama. Osim toga, razgovarat ću s ekipom koja zna sve o tome kako bi tolerancija trebala postati pravi hit u hrvatskim školama. I ja sam izdao malo lakše nego što se činilo na prvu ruku. Doviđenja, hvala vam na pozornosti. Vidim da sam zahrđao skroz. Ja mislim da odmah prvo pitanje može biti ili ovo jadranska lignja. Ili patagonska. Pa, čini mi se da je jadranska. Ja sam htio samo napomenuti da sam oduvijek htio imati vitko tijelo poput lignje, ali su moji kolege rekli da ih više podsjećam na grdobinu. Naravno da je to domaća riba, ne volimo ove strane stvari. Mirjana Pišpek-Mlinarić je sa mnom, dobro jutro. Dobro jutro. Dakle, ako imate ikad bilo kakvu problematiku vezanu uz ribu, onda pozovite Ljiljanu da vam olakša probleme. Naime, ovo je bila jadranska lignja, je li tako? Je, ovo je jadranska lignja, da. Imam da, jedan da. Težak zadatak za vas. Hoću naučiti kako kupiti dobru, svježu ribu, a da opet ne ostavim cijelo bogatstvo. Koji imate prijedlog za odmah na početku? Dobro, pa ja bih odmah preporučila da kupite neku sitnu plavu ribu, poput srdele, inčuna ili tako nešto. Ali nisam ih vidio još. Niste, zato što je loše vrijeme i ta riba se lovi pred jutro i dolazi oko 9:30 na tržnicu. I kako bi je kupili, tamo gdje dođe svježa riba, ljudi stanu u red i vi stanite u red i to je najjednostavnije. I kupit ćete sigurno frišku, kvalitetnu ribu za cijenu od 20 do 30 kuna maksima. Prvo pravilo naučio. Neki prijedlog, recimo svi pričaju o tim lignjama, ima li neka jeftinija verzija lignja koja je isto jednako fina? Dakle, ovo je jadranska lignja, naša domaća, krasna, potpuno friška, a ovo je njen rođak lignjun, nepravedno zapostavljen, koji je otprilike, to je totanj ili lignjun. Cijenom moj se kreće do 30 kuna i potpuno i dobar je za pripremu. Znači, možete ga pržiti, možete ga peći u pečnici, možete raditi rižoto od njega, možete raditi sve kao i lignja, a cijenom je znatno pristupačniji. Inače, isto hrvatski to danje. Isto, ovo je sve hrvatska riba. Pa to mi se sviđa, Ivane, sve je domaće. Sve je domaća riba, vrhunska, kvalitetna, živa, svježa, što možemo iz priloga vidjeti. Ako vam ikad zatreba ikakav savjet, posjetite Ivana i on će vam također pomoći. Ljiljana, osim nekih kombinacija na koje smo navikli, koje su ovo male ribice, jesu li one pogodne za brzu pripremu? Pa ovo vam je gira, ona je isto pogodna za brzu pripremu, to je bijela riba i užasno je ukusna i jako je vole dalmatinci. Dakle, ajmo. Isto je cijela do nekih 30 kuna, prži se, uvalje se u brašno, prži se minutu, dve na tavici i to je to. Ovo što sad gledate, Ugor, to je jedan izduženi mladić koji smo također svježe za vas pripremili. Ono što je važno napomenuti je da nekako najbolje se uvijek igrati sa malim ribicama. Zašto? Zato što je ta manja riba puno ukusnija i slađa za pršiti. Dakle, ako hoćete pripremiti brzi ručak, kupite sitnu ribu i spržite je na tavi i malo blitve i krompire i dobite jeftin i kvalitetan ručak. Ljiljana, možemo li za sitne novce napraviti brudet o kojem svi pričaju i tvrde da mora biti jako skup? Pa brudet ne mora biti skup, samo morate znati gdje kupiti ili šta kupiti. Recimo, ovo je takozvana miješana riba za brudet ili za juhu. Imate svega, od malih grdobina, pauka, čače, školjkice. I cijena je nekih, mislim, čak do 30 kuna. Dakle, da kupite ovo, možete napraviti nekakav brudet ili kvalitetnu juhu, malo riže sa strane i sve je to vrlo brzo gotovo. Hvala najljepša Ljiljana, stvarno ste mi uljepšali dan. Uvijek trebate naći dobru prijateljicu na koju se možete osloniti ili pak jednog dobrog prodavača koji je za dobru cijenu spreman sve riješiti. Sada idem se izboriti za ribu sa ekstra čistim pogledom za razliku od našeg meštra na kojem se malo vidi da je jučer slavio rođendan. Hvala, hvala. Obojite svijet čudesnim bojama tolerancije. Dobrodošli na Tolerancija TV. Moj današnji gost je gospodin Filip Gospodnetić. Dobro jutro. Dobro jutro. Inače, čovjek koji zna sve o toleranciji zato što je dio jedne vesele ekipice iz Foruma za slobodu obrazovanja. Filipe, što ćete vi to danas tu prirediti u Kino Europa? Forum za slobodu odgoja organizira projekt Oboj svijet čarenim bojama tolerancije u kojem promoviramo toleranciju, nenasilje, mirno rješavanje sukoba među učenicima osnovnih i srednjih škola. Nužno je primijetiti da je Filip uvijek smiren, kao i njegova družina. Koliko ste radova primili ove godine?
Ove godine smo primili preko 530 radova iz skoro čitave Republike Hrvatske. Prijavilo se na natječaj preko 1500 učenika. Ono što je isto važno reći je da će neki od njih dobiti nagrade za širenje tolerancije u svojoj sredini. Upravo tako. Cilj natječaja je da učenici razmišljaju o toleranciji, vide kako ju mogu primijeniti i kako oni mogu učiniti svoju okolinu tolerantnijom. Naravno, počeš i od sebe, a za to smo, za one koji su pokazali najveći trud i najveći napor, smo osigurali i nagrade. Kakvi su to radovi? Jesu li to pjesme, slike? Tu vidimo nekakve zanimljive pristupe. To su literarni likovni radovi, videouraci, znači to ima priča, pjesma, plakata, stripova, fotografija i svake godine nam dolazi sve više radova koji su sve bolji, sve kvalitetniji, tako da je komisiji svake godine sve teže odabrati najbolje radove. Kad počinje danas druženje sa tolerantnim mladim ljudima? U Kinu Europe danas u 2 sata popodne počinje druženje, odnosno priredba u Boj svijet, kojom će učenici imati glavnu ulogu, oni će prikazati svoje radove, reći nešto o njima, kako su se osjećali tokom izrade radova i da se danas svi skupa družimo i veselimo. Kad smo kod toga, kakav je osjećaj biti i raditi taj program, Filip zna ili je sve radove pregledao, ali ovdje postoji jedna dama u društvu druge pak dame, njih dvije su vam radile na stripu. Kako to otprilike izgleda, vidjet ćete sada. Ovo je Hana Perić, dobro jutro. Dobro jutro. Hana, vi ste autorica ovoga stripa. Tako je. Je li bilo teško raditi strip na temu tolerancije? Pa nije, morala sam jedino imati dobru inspiraciju i sve se može kad se hoće. Kako se pronalazi inspiracija za toleranciju? Imaš li ti ugodna ili neugodna iskustva iz svoje okoline? Pa imam, trudim se imati što ugodnija. Mislim, htjela sam u stripu pokazati da se mi rađamo čiste duše i da se rađamo svi tolerantni i da jedino nas društvo može promijeniti, ali mi isto tako se možemo potruditi da mi to ne dozvolimo, te možemo biti svi tolerantni cijeli život. Možemo biti svi tolerantni, to zna Hana, ali zna i njezina profesorica. Jeste li bili sretni kad je Hana odabrala ovu temu za rad stripa? Naravno, i Hana je to odlično napravila, tako da inače se ističe na nastavi likovne kulture u našoj školi, tako da mislim da ćemo i nastaviti ovako u ovom duhu. Gloria discipuli e gloria magistri, tako nekako bi trebalo biti, ako su stari Latini to rekli. Vi uživajte ako imate vremena, navratite poslije podne, a ja sad idem od profesorice iz prve ruke naučiti kako postati vrhunski tolerantni slikar. Viš kako je to lijepa kompozicija.